Dragi moji gledatelji, današnjoj emisiji vam želim govoriti o glavnim uzrocima zašto imate učestalo noćno mokrenje. I specijalno ću vam govoriti o jednom, a bit će njih dosta. I ako mi lijepo slušate emisiju do samoga kraja, saznaćete koji su mehanizmi i glavni uzroci učestalog noćnog mokrenja i onda ćemo gledati kako da tražimo pravilne rješenje prirodnog i sigurnog liječenja ovakvih vrsta poteškoća. Što je učestalo noćno mokrenje ili nokturija? Učestalo noćno mokrenje se definira kao potreba za mokrenjem 2 ili više puta tijekom noći. Za mnoge ljude ova navika može značiti fragmentirani san što dovodi do umora, smanjenje koncentracije i općeg pada kvalitete života. Nokturija se može podijeliti na dvije glavne kategorije. Prva, povećana proizvodnja urina ili poliurija. Tijelo proizvodi previše mokraće, što može biti povezano sa dijabetesom, unosom prekomjerne količine tekućine, ali određenim lijekovima. I drugo, učestalo mokrenje malih količina. Ova vrsta nokturije često je povezana sa problemima mokraćnog mjehura, prostata kod muškaraca, recimo infekcijama mokraćnog sustava. I sad ćemo početi malo razmišljati da vidimo zašto mi imamo ovo učestalo noćno mokrenje. Učestalo noćno mokrenje je naravno značajno negativno utječe na vaše tijelo, specijalno na kvalitetu sna, čim je loši san, nesanica, puno drugih problema imate. Ja vam sad raščlaniti koji su sve uzroci samog učestalog noćnog mokrenja. Prvo će biti prekomjerni unos tekućina prije spavanja. Konzumacija velikih količina vode, čajeva, kave i alkohola prije spavanja može povećati produkciju urina. Pokušajte izbjegavati tekućine 2 do 3 sata prije spavanja, osobito one koje sadrže kofein i alkohol. I to je jedan od onih čestih razloga zašto imate učestalo noćno mokrenje. Pokušajte na minimum smanjiti tekućine, nikako alkohol, nikako kofein, ne 2 do 3 sata prije spavanja. 5, 6, 7, 8 sati kofein i alkohol vašemu tijelu stvaraju probleme, pa ćemo pokušati to izbjegavati. Drugo, će biti apsolutno hormonalne promjene. S godinama tijelo proizvodi manje antidiuretskog hormona ADH, što znači da bubrezi proizvodi više urina noću. Uravnotežena prehrana i dodaci prehrani mogu podržati hormonalnu ravnotežu. Jedan od onih glavnih razloga, možda i najučestaliji razlog učestalog noćnog mokrenja, što veliki broj vas nikada nije čuo niti zapravo ne zna, biti će rezistencija na inzulin i dijabetes tipa 2. Zašto vam to govorim? Jer sve studije pokazuju da 70 do 80% osoba ima dijabetes i ima rezistenciju na inzulin, da toga uopće niste svjesni. Nikada niste to potvrdili, nikada ste niste liječili, ali jedan od razloga zašto imate učestalo noćno mokrenje biti će problemi sa šećerom, inzulinom, glukozom u vašem tijelu i zato morate ovu situaciju rješavati. Dalje ćemo reći povećana prostata. Može vršiti pritisak na mokraćni mjehur i otežati njegovo potpuno pražnjenje. Usporeni mlaz urina, osjećaj nepotpunog pražnjenja mjehura, curenje urina nakon mokrenja. Preporučit ću vam da konzumirate sjemenke bundeve, sol palmetto ili sabal palmu i redoviti pregledi kod vašeg urologa mogu vam pomoći. Dalje što možemo reći biti će infekcije mokraćnog sustava. Bakterijske infekcije mogu uzrokovati iritaciju mokraćnog mjehura, što dovodi do čestog i bolnog mokrenja. Simptomi su peckanje, bol u donjem dijelu trbuha i mutan urin. Moja preporuka će biti da pijete čaj brusnice, probiotike i povećate unos koji mogu pomoći u liječenju ovih problema. Dakle, to su ove standardne infekcije, postoji puno prirodnih lijekova, promjena načina života koji će to riješiti i ako riješite infekciju mokraćnog sustava ili bubrega, ova situacija će se vjerojatno smiriti. Ono što veliki broj vas ne zna, pojačano mokrenje, specijalno tijekom noći, može biti vezano za lošu funkciju vašeg srca i krvnih žila. Visoki krvni tlak, aritmije, problemi recimo sa enormnom količinom uzimanja lijekova za visoki krvni tlak ili za samo srce, jedan su čestih uzroka zašto ljudi imaju učestalo noćno mokrenje. Isto tako možemo reći da psihološki problemi poput stresa i anksioznosti mogu potaknuti hiperaktivnost mokraćnog mjehura, što je jako bitno za reći. I ovo su u kratkim crtama najučestaliji razlozi zašto imate učestalo noćno mokrenje. Kao i uvijek, za sve postoje rješenja, tražite prirodna, sigurna rješenja, promijenite način života, u smislu zdravog načina života, unosite prirodne lijekove. Kako bi vam rekao, moji dragi, naš dragi Bog je stavio na planetu sve što mi danas trebamo da bi bili zdravi.
Ono sve što je Bog stvorio i što mi imamo u našem tijelu je dobro za naše tijelo. Ono što je čovjek stvorio i često unosimo u naše tijelo, to je puno puta jako, jako loše. Zato vodite računa da potrudite se saznati kako se na potpuno prirodan i siguran način liječite, pa da smanjimo rizik od ovog učestalog noćnog mokrenja. U najvećem broju slučajeva učestalo noćno mokrenje će u potpunosti nestati. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, kojima je dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.